Dakle, što očekujemo od Ministarstva znanosti i obrazovanja ili na što ga pozivamo zapravo? A pozivamo ga da krene u energični obračun sa vršnjačkim nasiljem kroz tri koraka ili tri paketa mjera. Prvi korak svakako je prevencija. Želimo da se, dakle, uspostavi kampanja, i to kontinuirana kampanja, i u osnovnim i u srednjim školama, koja će za cilj imati osvještavanje prisutnih oblika nasilja, svih koja smo zabilježili. Dakle, od fizičkog, verbalnog, do izolacije, preko izolacije do online nasilja. Drugo, zahtijevamo da se provede dodatna edukacija stručnog kadra i nastavnika i svih drugih zaposlenih u školama za prepoznavanje svih oblika međuvršnjačkog nasilja i metoda nenasilnog rješavanja sukoba. Treće, zahtijevamo da se aktivno uključi, da se nađu mehanizmi aktivnog uključenja roditelja u proces edukacije i prevencije. I četvrto, tražimo da se prilagode kurikulumi. Ovi nedavni događaji su novi i zapravo, ja bih rekao, posve uvjerljivi dokaz nužnosti uvođenja cjelovitog građanskog odgoja u kompletnu obrazovnu vertikalu. A ujedno su i prava prilika za to. Nužno je obrazovanje učenika kroz građanski odgoj o temama ljudskih i dječjih prava, o razumijevanju razlika između sukoba i nasilja, o razumijevanju nasilja, o razumijevanju različitosti u svrhu osnaživanja djece i mladih za aktivan odnos prema okruženju i reagiranju na nasilje. Drugi korak ili drugi paket mjera se tiče intervencije. Apsolutno zahtijevamo uspostavu jednostavnog i sigurnog modela prijavljivanja međuvršnjačkog nasilja u školama na razini Republike Hrvatske. Drugo, pravovremeno reagiranje na svako vršnjačko nasilje. I treće, osiguravanje psihološke pomoći za djecu uključenu u međuvršnjačko nasilje unutar škole. Polovica škola nema psihologa. Treći korak je naravno monitoring i evaluacija. Zahtijevamo kontinuirano vanjsko vrednovanje, monitoriranje i analizu parametara koji su povezani s vršnjačkim nasiljem za svaku pojedinu školu. Jednako tako, kontinuiranu evaluaciju, bar jednom godišnje, postojećih programa prevencije vršnjačkog nasilja. Evo, to su otprilike koraci i mjere koje očekujemo i tražimo od Ministarstva obrazovanja. Međutim, naglasio bih na kraju još i ovo. Sve to je nužno provesti uz dva ozbiljna strukturna zahvata u obrazovni sustav, koji su nužni kako bi se smanjila količina pritiska i stresa kojima su naši učenici i općenito mladi izloženi. Posebno kako bi se smanjio pritisak i stres koji generira sam sustav. Prvo, tražimo osiguranje ili osiguravanje uz sufinanciranje dodatnih pristupačnih sadržaja za mlade, koji bi mogli, mladi, konstruktivno provoditi svoje slobodno vrijeme. I to obavezno na nacionalnoj razini. Uvođenje cjelodnevne nastave idealna je prilika, sad kroz pilotiranje, da se reafirmiraju, da se osnaže, da se ponovno zapravo proširi mreža svih aktivnosti i programa kroz kreativne radionice, kroz aktivnosti u umjetničkom polju, kroz popularno znanstvene programe, sportske programe, osobito kroz sustav školskih sportskih natjecanja. Sve te aktivnosti su važna poluga u jačanju kohezije, u jačanju osjećaja zajedništva, osjećaja pripadnosti i, ne najmanje važno, u povećanju, u bitnom povećanju udjela žive interakcije učenika naspram one digitalne. To je prvo. A drugo, a ne najmanje važno od svega rečenog, možda i najvažnije, nužno je provesti stvarnu reformu obrazovnog sustava koja će konačno dokinuti apsurdne programe u kojima učenici imaju više predmeta nego sati u danu i u kojima su svi ti predmeti toliko prenatrpani činjenicama da je to apsurd za sebe. Potrebno je ukinuti sustav vrednovanja u kojem se uspjeh učenika evaluira iskazivanjem prosjeka u drugoj decimali. Sustav u kojem će vam đaci prvašići, kad ih pitate koliko su prošli, reći da su prošli sa 5.0. Đaci prvašići da su prošli sa 5.0, pri čemu će decimalne brojeve učiti tek za 5 ili 6 godina.
Potrebno je sustav zaista reformirati na način da je moguća vertikalna protočnost i odabir škole, odnosno fakulteta, bez da je nužno imati sve 5 iz svih 14 ili 15 predmeta i još k tome barem 2 ili 3 medalje sa državnih natjecanja. To je potrebno. Hvala vam lijepo.